Pa vjerojatno će se još dugo vrtiti, a ne znam šta reći, ja sam neopisivo sretan kao i cijela ekipa, ovo je, svi su tu dali svoj doprinos, svi su se borili, ovo je timska pobjeda, ovo što radimo cijelo prvenstvo, pokazali smo i jučer, znači nema odustajanja, nema nikakvog straha, ovo su naši trenuci, izdrži do kraja. Bila je jako noć teška, naravno to je adrenalin, to su emocije, malo slabije smo spavali, ali to je tako, ali slatko smo spavali sa medaljom. Ma prospavana je i baš smo pričali, malo je nešto stezalo oko vrata, ne? Spavali smo s medaljom, tako da je puno, puno ljepše se bilo probuditi i ne igrati danas za treće mjesto, naravno. Da, dečki se zezaju malo. Fenomenalan osjećaj, od 2010. godine nismo imali taj osjećaj. Ovo da smo ga jučer ponovili je fenomenalno i ja se nadam da nije zadnji put. Spavali smo sa medaljom, ali naravno, mislim da će biti zlatna. Sutra igramo finale, idemo ući u povijest, idemo dati se o sebe, zadnji atom snage idući sa ovog prvenstva i probati osvojiti što nam nedostaje. Pa evo, ovo mi je ovakva prva utakmica, eto to toliko, a bome mi je bila duga karijera i nisam imao ovako nešto slično, još pogotovo ovako sa pozitivnim rezultatom, tako da je neponovljivo. Točno, mi smo krenuli protiv Španjolske sa 5-1 obranom, nije dobro funkcionirala, izbornik je promijenio 6-0 i to je dobro izgledalo. Vidjet ćemo, izbornik će odlučiti koju ćemo obranu igrat, s kojom ćemo obranu krenuti, imamo tu utakmicu, sigurno ćemo je pogledati. Treba se dobro pripremiti, mislim, Španjolska fenomenalna reprezentacija, što ponavljaju, što su pokazali i ovaj turnir, ali i mi smo dobri, tako da mislim da će biti jedna lijepa utakmica. Super. Naravno, to je istina, treba ići preko granice. Voli o Španjolcima, doslovno se ne trebaš pripremat, znaš sve do jednog igrača, koja mu jača finta, ko puca, ko dodaje na pivota, tu jednostavno mora odlučiti to. Što si rekao, ići preko granice, voli, stisnut zube, dat zadnji atom snage, doslovno poginut na terenu, da bi uspjeli, znači da bi ispunili taj cilj, a taj cilj je bio od početka prvenstva, idemo pobijediti svaku sljedeću utakmicu. Znači nismo nikad gledali unaprijed, gledali smo i analizirali svakog sljedećeg protivnika i mislim da nas je i to dovelo do ovog gdje se nalazimo danas.